Znate li kako se uzgaja fitonija i o kakvoj biljci se radi? Pozdrav, ovdje Mirjana i dobrodošli još jednom na moj kanal. Današnja tema je prekrasna fitonija, koja je listno-dekorativna tropska biljka. Poznata je po svojim specifičnim listovima koji liče na mozaik i dolaze u raznim bojama i varijacija listova sa mozaik venama. Od zelene, bijele, roza, zelene, crveno-zelene boje. U prirodnim uvjetima živi i raste na tlu. I zato ne voli jako svjetlo niti direktno sunce. Da bi se fitonija uspješno uzgojila, treba joj vlaga. Ako je smjestite u kupaonu ili možda napravite terari, možete je uspješno uzgojiti. Isto tako, ispod posudice možete staviti kamenčiće i vodu kako bi voda isparavala i davala vlagu fitoniji. Još nekoliko trikova. Imate li radijatore, stavite na njih posudicu sa vodom. Ili kod tuširanja i kupanja, pustite vlagu iz kupatila da se rasprši po prostoriji. Ili sušite veš u kući. On će dodatno napraviti vlagu i pomoći fitoniji. Također i ovlaživač prostora može biti koristan. I to ne samo za fitoniju, nego za i druge sobne biljke. Imam jedan video na toj temi, stavit ću vam link gore desno. Fitoniju možemo držati pored prozora, ne na direktnom suncu. Zalijevati je 2-3 puta tjedno i paziti da supstrat ne bude jako mokar. Vlagu održavati prskanjem listova također svakih 2-3 dana. Gledajte da je vlaga od 50% na gore, kako bi se što lakše orijentirali. Kolika je vlaga u vašoj prostoriji, možete kupiti mjerač vlage i temperature, koji se može naći u svim malo boljim vrtnim centrima. Fitoniji je bitno redovno, umjereno zalijevanje. Još jednom, premokar supstrat može dovesti do truleži. Ili ako zaboravite zaliti fitoniju, može se jednostavno osušiti. Dakle, pazite da vaša fitonija ne ostane predugo bez vode. Voda s kojom zalijevate treba biti kišnica sobne temperature. Ako je držite do prozora, pobrinite se da listovi ne dodiruju staklo ako je vani prilično zima. I temperatura u prostoriji treba biti, ako je vama ugodno, i fitoniji će biti. Ako vam počnu žutiti listovi, to je znak da ste pretjerali sa vodom i sa zalijevanjem. Fitonija ima nizak korijen i nisko raste. U prirodnom staništu ona raste na tlu i prekriva tlo. Za sadnju fitonije koristite za drenažu glinene kuglice i iznad mješavinu humusa, perlita i nešto borove kore. Evo, to bi bile neke osnovne bazne informacije za uzgoj fitonije. I bilo bi mi drago da podijelite svoje iskustva ako imate fitoniju, kako je vi održavate. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, možete postaviti dolje ispod videa. Ja ću vam vrlo rado odgovoriti. Sviđa vam se video? Stavite like. Ili novi ste na kanalu? Klikni na pretplati me i čekiraj ono malo zvonce za sve obavijesti kako bi dobili, jer ja postam video na tjednoj bazi.
I dragi moji, to bi bilo sve za danas. Ja vam želim lijep pozdrav.